Čini se da će pad kiša. A dobro, sam se trebam obući i uzeti kišobran. Hajde da uzmem kišobran. Uopće nije padala kiša, što nema s prognozom. Danas će biti lijepo vrijeme. Super! Da vidimo mi to. Šta? Kako sad pada snijeg? Mrzim ovo promijenilo vrijeme. Prognoze nikad nisu pravo. Šta je ovo? Pitam se kako je danas vrijeme. Ovo je dosta lijepo zapravo. Baš dobro vrijeme. Možda odem u park. Pa da. Aj, super.